Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji. Ovo su vijesti Dubrovačke televizije. Slijedi pregled najvažnijih zbivanja. Danas slavimo najveći hrvatski praznik, dan kada je proglašena samostalnost i suverenost Republike Hrvatske. Osmišljen projekt za budući razvoj Dubrovnika temeljen na suvremenim tehnologijama. Puno je zanimljivih projekata, nadamo se da ćemo nešto izrealizirati i da će naši sugrađani biti zadovoljni sa učinjenim i što će imati priliku i vidjeti. Nove pogodnosti i usluge za Dubrovčane, ali i sve korisnike Dubrovačke kartice. Svi Dubrovčani koji imaju pokaz Dubrovnika, pogotovo mladi ljudi, moći recimo iz bilo kojeg dijela grada doći na mjesto gdje pristaju ovi brodovi i voziti od plaže do plaže potpuno besplatno. Lipnja 1991. Hrvatski sabor je donio ustavnu odluku o samostalnosti i suverenosti Republike Hrvatske, proglašavajući je samostalnom i neovisnom državom. Do 2001. rođendan domovine se slavio 30. svibnja u spomen na konstituiranje višestranačkog sabora. Povodom obilježavanja blagdana predstavnici županije i grada Dubrovnika položili su vijence i zapalili svijeće pored spomenika pobjedi na lokalitetu Vjetreni mlin u Stupi u Dubrovačkom primorju te kod spomen križa na groblju Boninovo kako bi odali počast svim stradalima u Domovinskom ratu. Gradonačelnik grada Dubrovnika Andro Vlahušić uputio je čestitku povodom Dana državnosti. Danas slavimo najveći hrvatski praznik, simbol uspostave samostalne i suverene Republike Hrvatske na temeljima demokracije i slobode. Ponosno slaveći obljetnicu, prisjećamo se dubrovačkih i hrvatskih građana koji su pomogli u stvaranju, obrani i izgradnji Hrvatske. Nekoliko mjeseci nakon ovog povijesnog datuma u Dubrovniku je započela borba za slobodu u kojoj su brojni naši sugrađani ostavili svoje živote. Sa zahvalnošću i poštivanjem se prisjećamo naših poginulih branitelja i zahvaljujemo se preživjelima i svima koji su pridonijeli ostvarenju zajedničkog cilja. Bez dubrovačke slobode ne bi bilo ni hrvatske slobode. Danas je dan sjećanja na žrtve, ali i dan zaloga i nade za bolju dubrovačku i hrvatsku budućnost. Dragi sugrađani, u ime grada Dubrovnika i svoje osobno čestitam vam Dan državnosti Republike Hrvatske. Smart City Dubrovnik projekt je koji se počeo provoditi u gradu, o čemu pogledajte više u prilogu koji slijedi. U Dubrovniku je održan radni sastanak o projektu Smart City Dubrovnik koji se planira realizirati u fazama do 2020. Riječ je o nizu malih projekata koji zapravo čine jednu integralnu cjelinu koja u konačnici zapravo ima prvenstveno koristi za same građane grada, a onda naravno i uštede za gradsku blagajnu. Tako da, evo, zaista niz višestrukih projekata. Projekt je osmišljen za budući razvoj grada čije će funkcioniranje biti temeljeno na suvremenim tehnologijama. Tu se radi, evo, ne znam, da li je potrebno da žarulja gori ili stup javne rasvjete 24, to jest u noćnim satima i kada nema prolaznika. Isto tako, evo, dobili smo jedan zanimljiv prijedlog kanti za otpad koje signaliziraju u čistoću kada je ta kanta napunjena, ne da djelatnik čistoće mora u svako doba pregledavati da li ona puna ili ne. Isto tako projekti vezano za ekologiju, na koji način očuvati. Tako da, evo, puno je zanimljivih projekata. Zapošljavanje mladih u informacijsko-komunikacijskom sektoru, poticanje razvoja novih start-up tvrtki s ciljem samozapošljavanja visoko obrazovanih i nezaposlenih osoba, pa sve do senzibilizacije građana i javne uprave o mogućnostima koje pruža suvremena tehnologija, ciljevi su ovoga projekta. Prije nekoliko dana bili smo u Briselu zajedno sa jednim portugalskim, jednim slovenskim gradom. Idemo u kandidaturu za europske fondove koji će, evo, nastupiti u narednom periodu. Nadamo se vrijednosti 9 miliona kuna, nadamo se da ćemo izvući ta sredstva kako bi to prezentirali u našem gradu. Smart City Dubrovnik je dugoročni projekt koji bi trebao ponuditi niz rješenja za bolju budućnost jednoga grada. Europarlamentarka Dubravka Šuica u Briselu je istaknula važnost izgradnje Pelješkog mosta. Voditeljica Hrvatske delegacije Europske pučke stranke u Europskom parlamentu i potpredsjednica HDZ-a Dubravka Šuica komentirala je najnovije najave oko nastavka izgradnje Pelješkog mosta.
Kao što je poznato, ideja o gradnji Pelješkog mosta stara je već 17 godina, a HDZ je od samog početka predvodio i podupirao inicijativu izgradnje ovog kapitalnog projekta za Hrvatski jug, kojim bi se povezao ovaj izolirani teritorij Hrvatske, ali i Europske unije. Južni dio Hrvatske, a sada i Europske unije, odvojen je relativno izoliran od centra Hrvatske i Europe, istaknula je Šuica. Dobro je poznato da je izgradnja započela. Međutim, nažalost, nikada nije bila zatvorena financijska konstrukcija. Treba naglasiti da je uloga mosta višestruka. Osim što će fizički ujediniti Hrvatsku i Europu, bit će značajna poluga za gospodarski rast Pelješca, Korčule, Mljeta, cijelog dubrovačkog područja. Europarlamentarka izrazila zadovoljstvo što je izgradnja Pelješkog mosta nailazi na konsenzus svih hrvatskih političara kao i građana. Sada kada smo punopravna članica Europske unije i kada su otvorene mogućnosti financiranja iz fondova Europske unije, ali i iz najnovijeg Junckerovog investicijskog plana kojeg danas konačno usvajamo u Europskom parlamentu, postoji realna šansa za izgradnju i završetak Pelješkog, ali sada slobodno mogu reći i Europskog mosta. Želim vjerovati, dodala je Šuica, da najnovija najava oko novog početka neće biti predizborni trik, nego da će se zajedničkim naporima stvarno povezati dvije hrvatske obale. Jer građani juga Hrvatske i moga rodnoga Dubrovnika, kada je promet u pitanju, nisu zaslužili biti žrtvom političkih nadmudrivanja, niti biti građani drugoga reda. Želimo uživati jednaka prava kao i ostali građani Hrvatske i Europe, te bez identificiranja odlaziti ili dolaziti u svoj dom, zaključila je zastupnica u Europskom parlamentu Dubravka Šuica. Dubrovački Vaporeto projekt je čija priča je započela prošle godine, a u ovoj turističkoj sezoni doživljava svoju realizaciju. Slijedi priča. Suradnjom Libertasa, grada Dubrovnika i rezervata Lokrum, svim građanima Dubrovnika, ali i turistima, bit će omogućeno kupiti Dubrovnik kart kako bi se mogli besplatno koristiti trima brodskim linijama. Koji ide od place u Gružu prema hotelu Lapad, a brodska linija koja je prošle godine išla do Solituda, sada ćemo je produžiti još i do Copacabane, Kave ili Prezidenta u dogovoru sa koncesionarima. I brod Argos će voziti iz Mokošice do Gruža, do Lokruma i povijesne jezgre. Dubrovački Vaporeto povezivat će ponudu kopnenog i morskog javnog prijevoza, istaknuo je Vlakušić. Ove godine idu te tri linije, dogodine ćemo nastojati napraviti liniju plaža Tri brata, Zaton, Orošac i povezati naše linije koje idu za otoke, već ona poznata linija Gornje čelo Dubrovnik. Uz Dubrovnik kard nastavlja se projekt koji prometuje besplatno od plaže do plaže, a realizacija bi trebala započeti 1. srpnja takozvanom Lapadskom pričom. 15.7. očekujemo otvaranje na Lokrumu vizitor centra za Lokrum, u kojem će biti smješteno i originalno prijestolje iz Igre prijestolje iz HBO-a koja dolazi ovih dana u Dubrovnik. Turistička ponuda temeljena isključivo na naslijeđenoj materijalnoj i nematerijalnoj baštini nije dovoljna ukoliko se želi razvijati Dubrovnik kao kvalitetna i sadržajem vodeća mediteranska destinacija. Stoga je i ovaj projekt važan kako bi se postigla željena ravnoteža i razvio niz usluga kojima bi se pomirila očekivanja i suvremene potrebe turista i građana. Povodom obilježavanja 50. obljetnice osnutke župe Svetog Petra na Boninovu, u pastoralnom centru otvorena je izložba slika iz privatne zbirke Don Ivice Pervana. Nakon svete mise, župljanima je predstavljeno 65 slika, 4 skulpture i jedan križ rađen od kanadske lipe. Iako Don Ivica Pervan posjeduje više od 80 umjetničkih dijela, nažalost, nisu sva mogla stati u pastoralni centar. Ljubav prema umjetnosti župnik je osjetio dok je još bio u sjemeništu. Mogu reći da je možda, ne znam, je li to nažalost ili nije, da nisam doduše čovjek koji, ne znam, oblači nekakvu robu od marke, da ne znam ti u što drugo ulaže, nego da kupim neku dobru knjigu ili izdvojiti za neku dobru sliku. Slike je kupovao ili dobivao na poklon, a sve su to djela većinom akademskih slikara i kipara, između ostalih Žura Sedera, Pavice Pirc, Mile Blaževića, Josipa Marinovića i Josipa Škerlja. Ja zapravo de facto o svakoj slici znam njeznu priču, znam zašto ona kod mene i znam uvijek me normalno zanima jer slika govori i o onome koju je, nazovimo, stvarao. Upravo je Sederova slika pod nazivom Gospodin je spavao, blagoslovljena i izložena u crkvi Svetog Petra. Ona ima svoju priču vezano za, jer ima svoje utemeljenje na evanđelju, a opet je dobra za svakog od nas vjernika jer svi smo mi u toj jednoj lađi, jednoj
lađi Kristove lađa, to je zapravo njegova crkva, a nađe se i crkva i kao i mi pojedinci i naše obitelji u različitim životnim vihorima, olujama, nesigurnostima. Važno je da gledajući tu sliku da imamo negdje i da se u nama probudi ta ideja Gospodin je sa mnom. U sklopu obilježavanja jubilarne obljetnice župe sutra će u 17 sati u dvorani osnovne škole Marina Držića započeti trodnevni duhovni seminar pod nazivom Gospodine, ti znaš da te volim, kojeg će predvoditi fra Ivan Martić. Plesni studio Stepen Jazz održao je završnu godišnju priredbu kako bi svom gradu i građanima pokazali rezultate cjelogodišnjeg rada. Proteklog vikenda na Robu je održano državno prvenstvo u stepu. Kao i svake godine, članovi plesnog studija Stepen Jazz sa natjecanja su se vratili nagrađeni brojnim medaljama. Natjecali smo se u raznim kategorijama i u svim kategorijama smo bili na postolju i postali smo državni prvaci u stepu u tri kategorije. Ja sam u pojedincu, znači Soma, osvojila treće mjesto i u kategoriji duo, mala grupa i formacija drugo mjesto. Trio smo osvojili treće mjesto, kategorije grupa i promocija drugo mjesto. Kada se plasiramo, znači na našim natjecanjima imamo priliku ići na svjetsko u Njemačku, tako da nam to zapravo puno znači što se ovdje plasiramo. Na natjecanju je sudjelovalo 50 dubrovačkih plesača i plesačica sa čak 49 koreografija. Mi smo drvene lutke iz muzičke kutije ozbiljni smo, nismo neke vesele lutke. Pa znači mi puno osvojiti neku nagradu jer se isplati moj trud. Jako mi je lijepo plesati i družiti se sa prijateljima. Među djevojkama ističe se jedan od rijetkih plesača, mladi višestruko nagrađivani steper. Sviđa mi se, nije loše, mada me neki zbog toga zezaju. Ali... Na priredbi su se redale natjecateljske koreografije, a svoje umijeće pokazale su i rekreacijske grupe iz vrtića i škola koji su svoj plesni put tek započelo. Plesni studio Stepen Jazz djeluje nešto manje od 20-ljeća i svake godine sudjeluje na natjecanjima u Hrvatskoj i svijetu. Kako bi došli do vrhunskih rezultata, plesači naporno treniraju. Mislim da je problem sa plesom često taj što ljudi koji gledaju to misle da je to lagano, jer poanta plesa je da plesač mora izgledat kao da ništa ne radi. Trenerica dodaje kako sve natjecateljske skupine vježbaju do 5 puta tjedno po nekoliko sati. Da se trud isplati, svjedoči oduševljenje publike na godišnjoj priredbi. Vedro i sunčano prevladavalo je danas na dubrovačkom području, no kakvo nas vrijeme očekuje sutra i u narednim danima, pogledajmo u vremenskoj prognozi koja slijedi. Sutra će na Jadranu biti pretežno sunčano, u unutrašnjosti djelomice sunčano uz promjenljivu na oblaku, a lokalno može biti kratkotrajne slabe kiše ili pljuska, uglavnom poslijepodne. Vjetar uglavnom slab na Jadranu, ujutro slaba do umjerena bura, poslijepodne sjeverozapadnjak, na južnom dijelu ponegdje i jak. Najniža jutarnja temperatura uglavnom od 9 do 14, na Jadranu od 15 do 20, a najviša dnevna između 22 i 27 stupnjeva Celzijevih. U našoj županiji sutra će biti malo oblačno, danju sunčano. Puhat će slaba do umjerena bura, pa će u moru biti 21, a u zraku maksimalnih 24 stupnja Celzijeva. U gradu će sutra biti sunčano uz malu na oblaku, slaba bura u poslijepodnevnim satima će jačati, a temperatura zraka iznosit će 27 stupnjeva Celzijevih. I narednih dana prevladavat će uglavnom vedro i sunčano. Jedino u nedjelju postoji mogućnost za prolazno pogoršanje koje bi moglo donijeti manju količinu kiše, nakon čega bi ponovno trebala nastupiti ljetna obilježja vremena. U petak se diljem zemlje očekuju povoljne biometeorološke prilike. Za većinu ljudi to znači dobro opće stanje i raspoloženje, te primjeren nivo energije i radne koncentracije. Samo bi iznimno osjetljive osobe mogle imati manjih tegoba uzrokovanih vremenom. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti Dubrovačke televizije. Ostanite i nadalje uz naš program. Do sutra, srdačan pozdrav!